U početku bih htio pozdraviti naše goste iz inozemstva. Uložili smo veliki trud da ih okupimo ovdje danas. Neki od njih sljedeći tjedan će svjedočiti na ove teme u britanskom parlamentu. Obećao sam kad sam imao zadnji okrugli stol na temu koje su pouke iz COVID pandemije, da ću ustrajati u tome da hrvatska javnost dobije prave odgovore na brojna pitanja. Podsjetit ću da gospodin Capak tada je odustao od dolaska. Američki Capak, Fauci, dr. Fauci, svjedoči redovito u američkom senatu i kongresu. Mislim da je jako važno inzistirati da odgovorni ljudi dođu u Sabor i odgovaraju na pitanja. Zašto ovo činimo? Prvo, tijekom pandemije puno toga se razotkrilo. Neviđena cenzura se događala u javnom prostoru. Nije se moglo čuti druga strana ove priče. Danas ovo činimo da se čuje i druga strana. Isto tako je velika zloupotreba se dogodila od mnogih koji su imali interes širiti strah pa i paniku među ljude za vrijeme ove nevolje. I oni trebaju odgovarati. Evo najnovija vijest, država Texas u Americi podiže optužnicu protiv Pfizera. Prema tome, ova priča nije gotova. Mene smeta što hrvatska vlada je naručila za svaku odraslu osobu i svako dijete u Hrvatskoj 5 doza cjepiva. Po njihovim vlastitim procjenama potrošit će 200 miliona eura uzaludno. Pitam se zašto. Još nisam upoznao u svom radu roditelja koji žali da nije cijepio dijete protiv COVID-a, a vlada je naručila 5 doza za svako dijete. Neko treba odgovoriti. To je dragocjen novac, to je novac poreznih obveznika. Mi ćemo u Domovinskom pokretu inzistirati na odgovore. Isto tako danas će biti jedna od tema budući protokol koji sprema Svjetska zdravstvena organizacija za takozvane buduće zdravstvene krize koje nisu baš precizno definirane. Tu vidimo isto jednu novu opasnost da u budućnosti se slične stvari ponavljaju. Bez sumnje su prekršena ljudska prava. Mnogi ljudi koji su u slobodi odlučili ne cijepiti se su diskriminirani, šikanirani. Tako da je veliko povjerenje izgubljeno u Hrvatskoj među ljude, ali u struku, u samu struku. I treba tu štetu ispraviti. Ne možemo je ispraviti bez prave rasprave. Zato smo ovdje. Zahvaljujem i Hrvatskom saboru što su ovo omogućili. Mislim da je ovo dostojno mjesto i primjereno mjesto da se ovakva rasprava odvija. Još će nekoliko ljudi dati uvodne riječi i onda smo spremni na vaša pitanja. Hvala.